Dakle, evo, za sve koji se ponovo uključuju, dakle, pričali smo o novoj metodi, dakle, novoj, staroj, na kojoj ste vi, koja vam je data, dakle, integration tehnik. I evo, da se vratimo na segment o fetalnom periodu, odnosno predfetalnom periodu, koliko je to u stvari važno. Da treba ponovo nešto reći, ili tako? Ili su čuli? Pa, trebalo bi možda zbog onih koji gledati, koji gledati snimak, zato što, eto, da i priključuju se i novi ljudi. Dakle, ajmo da vidimo taj, Gorane, predfetalni period, u čega je važan i šta se dešava. Pa važan je zato, evo, ja ću ponoviti neke stvari. Znači, duša kad odluči izabrati roditelje i odluči sići, odluči sa višom, širokom svijesti, znajući da je to najbolje za nju. Međutim, kako se duša približava planeti Zemlji, silazi, tako osjeća sve strahove i grupnu svijest planete Zemlje i osjeća da nešto tu nije u redu i počinje to primati na sebe, počinje primati te osjećaje na sebe i njena percepcija se sužava. Njena percepcija postaje uža i onda se ona počne pitati da li stvarno to njoj sve treba i zažali već zašto silazi na planetu i zašto silazi već, jer to je potpuna promjena vibracije, svijesti, energije. Već duša dobije i traume i strahove i osjećaje žaljenja i kajanja i krivnje i sve ostalo već u tom periodu. I zato treba adresirati taj period, znate, zato se zove tečaj Iscijelimo sebe, odnosno adresirat ćemo sve te aspekte našeg života koji su najpotrebniji za iscijeljenje. Sve moguće, nećemo sve moguće, ali u prvom tom stupnju, ali kasnije. Isto tako, duša često puta ima neuspjeh pri silasku u majčinu utrobu. Znači, duša siđe i ne uspije ući u tu utrobu majke, odnosno taj plod, i vraća se nazad. Ili uđe u plod i plod se izgubi i onda se opet ponovo vraća nazad. I to je jako, tih neuspjelih pokušaja imate često se dešavaju i to je jako traumatično za dušu. I traumatično za taj fetus koji kasnije se razvija. I zato da bi vi u biti iscijelili taj period našeg života, kažem, ne samo fetalni, potrebno je raditi na tom predfetalnom periodu da bi došlo do potpunog iscijeljenja. Kako se to odražava u našem životu, Gorane, kad se, mislim, jer možemo nekako da spoznamo ovako sada da govorite, Pa odražava se tako što vi godinama radite na istim osjećajima i ne rješavate ih. Tako se odražava. Zato što nismo adresirali gdje je počeo taj osjećaj. Recimo, neke ljudi prate neki strahovi cijeli život, ne mogu ih riješiti, neke prate osjećaj krivnje, traume, neke ne znaju odakle dolaze, rade, pokušavaju riješiti svim mogućim načinima, tehnikama, ali ne ide. A u biti zašto ne ide? Zato što nije adresiran problem odakle dolazi. Zato nije. I zato se radi svaki period našeg života, odnosno najbitniji ti periodi našeg života. Potrebno je iscijeljenje tamo. Fetalni period, predfetalni i prve 4 godine života. To su najbitniji dijelovi, ja bih rekao, života za nas. A recite mi sada... Da. A recite mi sada, što se tiče, recimo, videli smo da ima i rad sa precima takođe i da možemo uticati na, da kažem, na genetsku liniju. Koliko, ajmo da vidimo sada iz ugla kako to u svom telu da prepoznamo šta je to izazovno i šta to može poticati od naših predaka. Pa ima jako je zanimljivo taj rad s precima. Znači, rad s precima
odvija se u dva načina. Znači, prvo su te neriješene stvari od predaka koje mi nosimo u sebi. I mi tražimo da nam se pokažu te neriješene stvari u sebi, znači da nam se pokažu u našem tijelu i onda počnete ih osjećati. Evo ne znam, ajde sad ako ćeš ti demonstriramo, ajde ti sad traži samo u sebi pomoli se, ne moraš nigdje ići, samo se pomoli, reci molim da mi se pokažu neriješene stvari, odnosno najvažniju neriješena stvar kod mojih predaka koju ja nosim, koju treba riješiti. Da mi se pokaže. Eto. Evo, ja ću zamoliti da mi se pokaže. I šta osjećaš? Da. Ja osjećam nekakvu ljutnju svojih predaka. Eto, i kom dijelu tijela to osjećaš? To je baš ovdje nekako. I sad ćeš ti ući u taj dio tijela i reći ćeš mi kako to izgleda, šta tu osjećaš. Znači u srce, ulaziš sa svojom svijesti u srce i reci mi šta tu osjećaš. Duboki osjećaj tuge, nevoljenosti. Je li ima te ljutnje što si govorila? Pa nema, kao da je ispod ljutnje ta tuga. A još je dublje, tuga, nevoljenost, da. Da. Eto, to su sad neriješene stvari od predaka. Sad sljedeći korak što radimo, možeš se slobodno na to skoncentrirati, na taj dio. Sad je sljedeći korak da ti uđeš u tu tugu, da vidiš kako ona izgleda i onda ćeš pitati tu tugu, tu nevoljenost, je li ima ona neki izgled, boju, oblik? Da, vidim kao da je nekako eterično telo, onako žućkasto, zlatkasto. Znači sad pitaš to tijelo, to žućkastu energiju, tu masu, što ti želi poručiti, ima li neku poruku za tebe, koju donosi poruku za tebe u tvoj život? Kao da uvek ima nade i da je sve u redu, da je sve u najvišem redu. Aha, i sad ono što ću ja tebe pitati, kad ima nade i kad je sve u redu, kako se ti onda osjećaš? Bezbrižno, u skladu sa sobom, sigurno. Dobro, i u kom dijelu tijela to osjećaš? Sada počinjem da osjećam i u solarnom pleksusu, u predelu želuca. Aha, ajde molim te uđi tamo i vidi kako se osjećaš tamo u predjelu želuca. Pa osjećam nekakve grčeve i trzove. Aha. Ajde, idi dublje, znači neka to stoji ti grčevi, ajde uđi dublje u taj predjel, možeš to osjećati dok ne osjetiš taj sklad i tu harmoniju. Iza toga ideš sa svojom svijesti. Da. I šta osjećaš? Pa sada osjećam kao nekakvo poravnanje, bukvalno. Kao nekakav mir i duboka sigurnost stoji zapravo iza svega. Dobro, i to osjećaš u solarnom pleksusu, je li tako? Ajde sad pitaj taj osjećaj duboke sigurnosti, mira, da se proširi čitavim tijelom. Samo ga pitaj da se proširi, da ga možeš osjetiti u čitavom tijelu. Svakoj ćeliji. Da, osjećam kako se širi. Aha, samo polako, nema žrbe. Možemo mi cijelu noć pričati. Jel te preplavljuje sad? I šta osjećaš sad u cijelom tijelu? Osjećam bukvalno neku beskrajnu ljubav, bukvalno kao da se bukvalno sad osjećam iz predela srčane čakre, kao da se širi.
onako nekakav duboki mir i spokoj. Eto, vidiš. I ti si sad došla do tijela blaženstva. Tijelo blaženstva je Da. prvo tijelo nakon Božje energije, vidiš. I sad iz tog tijela blaženstva, ili to je blaženstvo je bolji je termin dubokog mira. Blaženstvo je ovako više, tako ga zovu. Tog dubokog mira, kako ti se čini sad ta tuga u srcu i ta ljutnja i ta nevoljenost što je bila? Kao nekakve spoljne nebitne stvari. Kao nešto što je na površini, što nema uopšte veze sa istinom. A sad nam reci da li ti imaš tu tugu u sebi, nosiš je koliko već dugo i tu nevoljenost, koliko to nosiš već? Inače u životu. Dugo. Dugo to me i pokrenulo. Eto vidiš. Vidiš koja je tu transformacija u par minuta uslijedila. Potpuna transformacija. Da, meni se bukvalno cijelo, kao da im osjećam toplotu. Da, osjećaš jer si došao do svojeg tog tijela unutrašnjeg, odakle u stvari iscjeljenje i dolazi. Da. Zaista fascinantno, zaista tako jednostavno deluje i tako istinito stvari. Kada spoznamo ovo, čini mi se da spoznamo tu istinu, to je to što sam ja rekla u onom prvom delu, dakle da spoznamo tu istinu, onda je sve stvari druge otpadaju. Pa da, ali jedno je kad ti spoznaš sama, imaš iskustvo toga i kad to osvijestiš u sebi, niko ti drugi to nije dao. Osvijestiš da je to tvoje i da ti to niko ne može uzeti. I onda se ove površinske stvari što kažu, one se transformiraju, one su tu samo da nas podsjete na tu ljepotu koju nosimo u sebi. Zato su one tu. One su kao oruđe, zato ljudi ne mogu izaći izvan tih osjećaja, ti koliko već godina pokušavaš, izvan te nevoljenosti, tuge. Ne mogu jer nisu osvijestili ono što im to je došlo reći u životu. Nisu spoznali to, nisu osvijestili, a ta istina je u njima, u tebi, svakom od nas. Da. Ali zapravo deluju jednostavno. Jednostavno, vrlo jednostavno. Obično su te najdublje istine jednostavne, nisu složene, komplicirane. A recite mi sada tela, spomenuli smo koše, ajmo i to. To je zanimljivo, dakle, odakle termin, zbog čega koše i... Ba ja nisam znao kako je moguće tako ljudi da se brzo iscijeljuju. Meni je sve ovo bilo čudno, kao što će biti čudno i ljudima, kao vjerojatno ovi koji slušaju i koji ovo budu slušali, kako je moguće. Ljudi odjednom traume, strahove, fizičke probleme nestaje u par minuta, u 10. Da? I onda sam naišao na tu teoriju tim košama i onda mi je sve postalo jasno. To je staro vedsko učenje da postoji tih 5 unutrašnjih tijela. Znate, danas se ovi govore puno o tim suptilnim tijelima, o tim izvan nas, ali ovo su tijela unutar nas. Znači, postoji vanjski ta tijela, postoji ta unutrašnja i ta tijela imaju svoju svijest, imaju svoje osjećaje, imaju svoju energiju. I kako obično ljudi žive u prva 3 tijela, znači fizičko tijelo, energetsko i mentalno. Tu je većina ljudi živi. Znači živi u svojim mislima, u glavi, u osjećajima, u fizičkom tijelu i to energetskom, to je energiji prani, či što ljudi su još zovu. Ali ako vi želimo razvijeti svoju svijest, znači ako mi želimo ići dublje, onda ulazimo upravo u to što se zove tijelo mudrosti. A šta je to? To je intuicija. To je onaj neki duboki uvid, šira percepcija, mogućnost rješavanja, sagledavanja, mogućnost kreiranja nečeg novog, viđenje situacije, izlaska rješenja, viđenje iz više perspektive. Znači, to je ta mudrost neka koja je u nama koju samo je trebamo
znati kako je dotaknuti, osvijestiti, kako je prihvatiti, kako je postati svjesni. To je tijelo mudrosti. I sad je iza toga još ovo tijelo što sad ti ušla, a to je tijelo blaženstva, oni zovu, ali bolje bi bilo reći dubokog mira. Blaženstvo je ovako termin malo čudan, više religiozni. Znači, to je osjećaj dubokog mira i duboke ljubavi i duboke povezanosti sa čitavim univerzumom. To je to što se osjetilo. Da, u potpunosti, baš tako, baš ste upisali onako u potpunosti, da, baš jedan tako duboki mir, ali koji sam osjetila da je u mom fizičkom telu. U tebi je to, nije to negdje dalje, nego to je tvoje i kad to osjetiš, znaš da ti to niko ne može uzeti. To je tvoje. I onda ispod toga još je samo ta čista božanska svijest. Čista božanska svijest ili Bog ili energija stvaranja ili biće, naše biće ili biće univerzum. To je još i ispod toga. Eto, to je... Da. I onda kad čovjek promatra svijet iz te perspektive, onda vidi da ovo što ga je mučilo cijeli život stvarno više nema nekog smisla, nema šta, više to nije uopće bitno, više to, kako bi rekli, prevazišli smo to, nema, šta će sad, kakva nevoljenost, kakva šta tuga, gdje, nema je više, zato što se ona transformirala, ona je samo prešla u tu energiju odakle je ona i došla, znači iz te energije naše iznutra sve dolazi, ta energija daje nam i život, i osjećaje, i misli, i tijelo, i onda svi ti osjećaji se vraćaju unutra, samo se transformiraju. I to je čitava priča. I to je taj rast, znači, to je rast i to je širenje svijesti. I onda dođe i do fizičkog iscijeljenja, dođe do duhovnih spoznaja, duhovnog razvoja, dođe do emocionalnog razvoja, mentalnog, sve se razvija. Zato što ulazite u sebe, u svoje biće i iz tog područja, kažem, djelujemo, razmišljamo, to je ono samorealizacija, kreirate stvari, živite iz toga, ne iz strahova, ne iz mržnje, nevoljenosti i tako dalje. Znači, to je jedna priča, kako bih rekao, vezano za ovu tehniku. Ono što omogućuje ljudima brzu transformaciju svijesti i duhovnog rasta i usklađivanje emocionalnog, mentalnog, fizičkog. Eto. Dakle, sve ćemo ovo moći na seminaru. Tako je. Na prvom seminaru. Dakle, ne postoji nikakav uslov, preduslov. Ne. Svi ovo mogu raditi, svako je svjestan svog tijela, samo ga treba osluškivati. Mislim, mi imamo dosta različitih metoda, načina rada, ovo sam ja demonstrirao jedan od njih. Tako to ćete savladati, vježbati, učiti na sebi, osposobiti se da radite i na drugima. I postati službeni praktičar ove tehnike, certificirani i eto. Širiti dalje. Recite samo šta ćemo još naraditi na tom seminaru, na prvom delu, pošto sam vidjela da ima prvi nivo zapravo, kasnije i viših. Biće tri nivoa ili 3 stupnja, znači planirana su za sad 3, znači a vjerojatno će biti kasnije još. Tako da, šta će biti sve, znači iscijeljujemo sve te periode. Znači, prvo učimo rad, kako ove tehnike transformacije osjećaja, prihvaćanja transformacije. Isto tako učimo kako osjetiti intuitivne centre u tijelu i spoznati bilo što želimo spoznati, dobiti sliku, osjećaj, spoznaju o nečemu, tražimo u našim centrima. Radimo na 3 glavna centra, tu, u srcu i u trbuhu, sa 3 centra radimo
intuicije i tu dobivamo sve spoznaje, sve što želimo znati, osjetiti, što nam nije jasno, šire slike, perspektive, učimo kako to raditi. To je jedna stvar, to je osnova. Druga stvar, nakon što smo savladali ove tehnike prihvaćanja, transformacije, osjećaja, onda krećemo s radom. To što smo čitavali kod sebe, radimo na tome, odnosno što smo prepoznali kroz ove centre, onda krećemo na fizičke probleme, onda krećemo na taj predfetalni, fetalni, prve 4 godine života, sve ove najvažnije stvari, nećemo sve iscijeljivati, nego najvažnije, najbitnije, evo sad kod tebe što smo tražili, najvažniju stvar vezanu za pretke neriješenu. Tako tražimo najvažniju stvar neriješenu u fetalnom periodu. To radimo 2 puta ili 3, ovisno svaki period po 2 puta, 2 stvari ili 3. Ili prve 4 godine. Onda radimo na predsima, kod predaka radimo ne samo ove neriješene stvari, nego radimo na usvajanju tih pozitivnih kvaliteta koji su oni imali. To radimo na iscijeljenju naše duhovne obitelji ili porodice. To je jako moćno zato što duhovna vaša obitelj utječe više na nas od predaka. I sve što mi osjećamo, to je, kako bih rekao, sve ono što je neriješeno kod nas utječe na njih i obrnuto. I to je jako bitno i jako važno za iscijeliti tu svoju duhovnu obitelj ili porodicu. Znači svoju... Mislim da se to zanimati. Da, to... Da je to začito pitanje zapravo. Bar mi koji se malo bavimo nekim radom, taj duhovnom porodicom je jako... To su osobe koje tu mogu biti, koje nisu tu, ali ste s njima jako povezani. I njihovi životi utječu na vas jako. I znači vi kad sebe iscijelite, odnosno to što imate zajedničko s njima, vi unapređujete život cijele te duhovne porodice. Cijele te duhovne porodice i vaš život. I to su jako duboka iscijeljenja u svakom ovom periodu, ali tu su naročito duboka. Tu su naročito duboka i jako su, mislim, moćne su te transformacije, ove i što je bitno, te transformacije ostaju. Znači nije to sad nešto što ste sad vi doživjeli, to ostaje s vama, jer to je ušlo u vas, osvijestili ste, znate, te sve energije koje ste trebali osvijestiti, iscijelili ste, transformirali ste osjećaje. Tako da, poslije toga ja mislim da radimo, trebalo bi vidjeti u sadržaju, mislim da radimo manifestiranje, to je jako bitna stvar. Radimo manifestiranje 3 želje. To je ono kao kad dođete pred drvo, želja, onda imate 3 želje. Kao imate 3 želje, ovaj univerzum vam želi podariti, najvažnije. I nema ograničenja. Ne, ali 3 želje su najbitnije koje ste došli ostvariti u ovaj život. To radimo i manifestiramo na poseban način kroz blagoslove duhovne porodice, kroz blagoslove i predaka, kroz zakone kontaktiramo za tu manifestaciju, dobivamo dušu, kontaktiramo, znači sve energije u ovom univerzumu tražimo podršku i blagoslov da bi ta naša manifestacija i ta želja da bi se kreirala, odnosno da bi došla do zaživjela. Tako da je to isto jedan veoma moćan aspekt. I mislim da smo sve iscrpili, ali ako nešto još ima, piše na website. Ja ću staviti sajt i dakle kada će seminar će biti početkom novembra, tako od 5. do, evo da kažemo to dakle. Od 5. do 7. od popodnevnim satima, znači od 5 počinje do 10:30, 10:30, traje 3 dana. Ja se nadam dubokim iscijeljenjima i spoznajama tamo. Sjajno. Eto Gorane, ja bih se zahvalila
Hvala tebi. Eto, ukoliko imate pitanja možete pisati, dakle, Goranu, ja ću ostaviti profil, a bit će i, da kažem, i website za sve informacije. Tako da, dakle, eto, za kraj, jel možete nešto, hoće, bit će, evo, pitanja imamo, ili ima neko pitanje? Ajmo da vidimo sada ukoliko neko ima pitanja za Gorana. Ajde. Ajmo, bit će snimak sačuvan, da, bit će i na YouTube-u. Evo, ukoliko imate pitanja, možete pitati Gorana. Hvala svima koji su se uključili. Evo, čuvat ćemo live. Gorane, za kraj, jel imate neki savjet sada, onako da nam date nešto, da kažem, evo, svi koji su se uključili večeras. Pa, imam savjet je da ustrajemo u toj energiji ljubavi, u energiji jedinstva, u energiji života. Ljubav je najjača i stvarnost, i najviša stvarnost u ovom univerzumu. I ta ljubav u stvari iscijeljuje. I ona se nalazi u nama i što god više smo u doticaju sa energijom ljubavi u sebi, to ćemo biti bolji iscijeljitelji i imat ćemo sretnije živote, ispunjenije i bolje će nam manifestacije krenuti. Mislim da je to realnost. Ovo ostalo su sve neke, kako bih rekao, iluzorne stvari uma. Sve ove naše neke priče, jadan ja, a sad ovo mi je sad ono, a ne mogu se riješiti ovoga, a nemam ovo, nemam ono, znate, to su sve neke površinske, iluzorne priče. Ono što je stvarno i što je najjače u ovom univerzumu je ta energija ljubavi. I što god više mi dopustimo toj energiji da ona zaživi kroz nas, da se ona ispolji kroz nas, da će ovaj svijet se više smiriti i krenuti u nekom pozitivnom nekom pravcu, razvoju i boljoj budućnosti. I mislim da je na nama, znate, mi koji radimo na sebi, taj zadatak bi trebali preuzeti. Ako ga mi ne preuzmemo, ne znam ko će drugi. Ne znam ko će drugi ako mi ne krenemo putem te ljubavi i mira i kojeg nosimo u sebi i širimo to u svijet. Mislim da to jedino može pomoći ovom svijetu, znate. Tako da, evo, ja pozivam sve iscijeljitelje i oni koji nisu iscijeljitelji, koji žele raditi na sebi, da krenu tim putem ljubavi. Otvore svoje srce i puste tu ljubav koju svi imamo da teče. Da teče, jednostavno da teče, znate, ono kad otvorite vodu, ona teče. Nećemo je zatvarati. Nećemo je zatvarati. Eto. I evo za kraj bilo je pitanje, tečaj će biti ili seminar, bit će online. Tako je, online. Svi se mogu uključiti, imamo priručnik i na hrvatskom i na srpskom jeziku. Veliki priručnik sa svim upustima za rad i svim objašnjenjima, svim potrebnim stvarima, tako da to dobivaju svi i certifikat. Ništa, evo ja se radujem, dakle, od 5. do 7. novembra, znam gde ću biti, tako da, eto, da pozovemo sve. Ja ću ostaviti i drugi Instagram, vaš profil da zaprate, koji se odnosi na Integration Technique i na vaš Instagram profil. Dakle, pišite, pitajte, raspitajte se. Evo, ja se zaista, ja i dalje osjećam tu toplinu, moram priznati. Dakle, da sam onako... Nije se istrošila, Nije se istrošila, nije nestala. Tu ja zaista sam onako nekako se dovela pošto ovih dana imala sam nekakve izazove, to je valjda nam je i potrebno da bismo kliknuli
na neki drugi nivo, tako da, ali zaista sad hvala na isceljenju, hvala na ovom divnom razgovoru i eto, do nekog sledećeg razgovora radujem se svim novim spoznajama i da kažem ljubavi koju širite svim ljudima i svim saznanjima. Hvala tebi, Marija, što si me pozvala. Puno hvala. Pozdravljam sve. Prijatno. Ćao.